40. je posljednja stanica ovogodišnjeg QPSPO natjecanja bila je Hrvatska. Titulu nacionalnog pobjednika u kategoriji kuhanja osvojio je Emanuel Štajcer u ime udruge osoba s intelektualnim teškoćama iz Bjelovara. Želimo mu svu sreću u daljem natjecanju i lijepi provod u Vatikanu na općoj audijenciji sa Svetim Ocem. Odradili smo i natjecanje u Hrvatskoj. Jako smo sretni jer su se natjecatelji pripremili još bolje nego prošle godine, bilo je teško za odabrati pobjednika, ali uvijek netko mora pobijediti. Ono što je važno je to da oni koji nisu pobjedili su bili sretni. Sretni jer smo pokazali da zajednički možemo promijeniti društvo. Pa neka nam to bude poruka svima da se pripremimo još bolje i još jače za sljedeću godinu koja nam dolazi.